Japanskom predstavom Baba Jaga počeo je Kotor Art. Ovogodišnji Kotor Art trajaće do 15. avgusta i bit će posvećen obilježavanju 200. godina od rođenja Petra II. Petrovića Njegoša. 21. Kotorskim festivalom pozorišta za djecu, a sa njim je počeo i 5. međunarodni Kotor Art. Kotorski trgovi i pijacete postaće razigrane scene za još jednu bajkovitu priču u kojoj će uživati djece i mladi, ali i svi ljubitelji pozorišnog života. Znajte da su ključevi u dobrim rukama i da će za ovih 10 dana Kotor biti obasjan srećom i osmjesima. Zbog Kotor Arta i umjetnosti za mjesec i po dana Kotorom će proći 2.500 umjetnika, izvođača i predavača iz različitih zemalja. Nakon Kotorskog festivala pozorišta za djecu, zaiskriće i Dom Brankovi dani muzike, festival Klapa, Kotor Art teatar, Kotor Apsi, pisanje grada. Stvorili smo u prethodnih 5 godina jedinstvenu i značajnu kulturnu manifestaciju koja ima jake refleksije u širem kulturnom kontekstu i koja je na neki način parametar estetskih vrijednosti u domenu kulture koje promoviše. I ovogodišnji Kotor Art je proizvod različitih trenutaka, zanosa i cijele godine razmišljanja. Ljeto pred nama biće nesumnjivo sadržajno. Ključevi grada su u sigurnim rukama, u rukama djeteta.